Pozdravljam predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Epa, poštovana obitelji Tuđman, poštovani predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine, poštovani predsjedniče vlade, gospodine Gregoriću, cijenjeni bliski suradnici predsjednika Tuđmana, drage članice i članovi vodstva HDZ-a, članice i članovi vlade, saborski i europski zastupnici i zastupnice, uvaženi izlagači na današnjem znanstveno-stručnom skupu, dame i gospodo, sve vas je veliko zadovoljstvo pozdraviti u prigodi 100. rođendana doktora Franje Tuđmana, utemeljitelja Hrvatske, suvremene, slobodne, samostalne, prvog hrvatskog predsjednika, a ujedno i jednog od utemeljitelja Hrvatske demokratske zajednice, Narodna skupština u Zagrebu i aklamacijom izabrala Josipa Jelačića za hrvatskog vlada. 20 godina kasnije ova palača postala je i prvo sjedište akademije. Uz ovu 100. obljetnicu rođenja mi ove godine obilježavamo i 30 godina od koje je dr. Franjo Tuđman kao istaknuti povjesničar postao akademikom, kao redovnim članom Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, koju zahvaljujem da nam je omogućila da smo danas ovdje.